Ovi izbori imaju vrlo neobičan karakter jer umjesto da danima raspravljamo o programima stranaka koje žele povjerenje hrvatskog naroda za upravljanje zemljom, svjedočimo do sada neviđenoj političkoj diverziji i protuustavnom djelovanju Zorana Milanovića, kazao je predsjednik HDZ-a Andrej Plenković, sinoć u Osijeku, i to nešto manje od mjesec dana od prošlog osječkog skupa. Dodao je kako je Milanović odlučio udariti na temelje ustavno-pravnog poretka, što je kulminiralo njegovim stavom da ga ne zanima upozorenje Ustavnog suda od prije par tjedana. Poslao je poruku: ako predsjednik Republike ne mora poštovati Ustav i zakon, što bi neko drugi to činio u Hrvatskoj? Tako nešto nikada nismo doživjeli, dragi prijatelji. Doživjeli smo da sa jedne od najviših institucija vlasti imamo čistu negaciju našeg ustavno-pravnog poretka, načela ustavnosti, načela zakonitosti. Ta poruka je katastrofalna. Ona je loša jer daje loš primjer. Nositelj liste u 4. izbornoj jedinici i potpredsjednik vlade Ivan Anušić kazuje kako posebno Slavonija pamti vladavinu Zorana Milanovića kao premijera i njegove statističke regije i brisanje koridora 5C. Dodao je kako je u komunikaciji oporbe predvođene čovjekom koji krši Ustav već 4,5 godine zapazio jedan izraz, a to je Treća republika. Šta znači Treća republika? To znači da ćemo poništiti drugu republiku koja je nastala 90. godine na referendumu, kojim su krvlju i životima platili 16.000 mladića, djevojaka, žena, djece i staraca. Jel to mislite poništavati? Jel mislite da Hrvatska ne treba više biti u NATO-u, u Europskoj uniji? Jel mislite da hrvatska diplomacija treba dosezati do Banja Luke, do Milorada Dodika? Jel to druga, treća republika koju želi Zoran Milanović? Tu treću republiku, dok smo mi živi, neće doživjeti. Ovo je hrvatska država za koju se prolijevala krv. Oni koji nisu prolijevali, čekali su da vide tko će pobijediti i njima se prikloniti. Nitko neće mijenjati Hrvatsku kakva jest, niti njezin smjer, niti će itko ugroziti hrvatsku opstojnost i samostalnost, poručuje Anušić.